odlazimo u BiH u Livno, gdje su nam domaćini članovi plesnog kluba Paganini. Klub su osnovali supružnici Renata i Jozo Rimac, kojima ples nije osnovno zanimanje. Koga sve okuplja ljubav prema plesu, reći će nam kolega Miljenko Karačić. Ako pomislite da je ovo plesna revija iz neke evropske metropole, varate se. Jednako se varate ako mislite da su ove mlade, dobro uvježbane plesačice iz nekoga velikog grada. One su iz Livna. U Livnu još od 1997. godine djeluje plesni klub Paganini. Kroz njega je prošlo više tisuća mladih. Nekadašnje plesačice u međuvremenu su postale mame i danas svoje curice dovode u klub u kojemu su i one učile prve plesne korake. To je jedno zadovoljstvo jer čovjek tek tad vidi kako godine brzo prolaze i kako čovjek ostari. Jer već znači te mame koje su dolazile na ples i same već dovode svoju djecu. Međutim, to je jedno ogromno zadovoljstvo voditelja kluba, rad sa mladim ljudima, sa mladim talentima. U klubu danas vježba više od 300 djevojčica, učenica osnovnih ili srednjih škola iz Livna, Ljubuškog i Posušja. Super mi je ples, to obožavam, družim se s prijateljicama, poznajem nove plesove i dalje u životu ću se baviti plesom. Super nam je ples, ne samo što je rekreacija, već nam je trener i velika podrška u svemu, s njim možemo o svemu razgovarati, pa super se slažemo, sklapaju se tu velika prijateljstva, pogotovo na putovanjima. Pa imamo ples tri puta tjedno, pa polako sve, rasporedim sebi vrijeme. Ples je za mene nešto jako veliko, to sam shvatila najviše ove godine. Salsa mi je omiljeni ples jer sam se njemu posvetila ove godine baš najviše i u salsi nekako mogu pokazati najviše svoju osobnost, svoj stav, svoje držanje. Na kraju svake školske godine Paganini priređuje plesne revije u Livnu i Ljubuškom koje kulturno obogate spomenute gradove, a mještanima zapravo otkriju prave male umjetnike koji žive u njihovom susjedstvu. U godini svjetskog nogometnog prvenstva u Brazilu poneka koreografija bila je posvećena i najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Mlade plesačice ili ako hoćete navijačice ostavile su bolji dojam od vatreni. Paganini već dugo godina radi uspješno, prikuplja nove uvijek članove. Uvijek gledamo svojim članovima da se lijepo osjećaju u našem klubu i radimo iz srca i to se je naravno prepoznato. Paganini na repertoaru ima sve vrste plesa. No mladima su najdraži latinoamerički plesu. Leona Lalić izvodi ih savršeno, postala je pravi zaštitni znak kluba. Paganini posebno uspješno pleše irski step. Paganini postaje prepoznatljiv po irskom stepu, postaje jedan brend. Isto kao livanski sir, tako kažem, selimo irski step van granica Livna, odnosno Bosne i Hercegovine. Jedini irski step u Bosni i Hercegovini je ovdje kod nas u Livno. I na to sam ponosan, naravno i u Ljubuškome. Uz koreografije na antičke teme obnovi se i gradivo iz povijesti, a u neodoljivom skladu glazbe, plesa i svjetlosti mladi otkrivaju talente kojima ih je Bog podario, a zahvaljujući svojim učiteljima plesa, supružnicima Renati i Jozi, i razvijaju ih.